Odluku o dobitnicima najviših priznanja grada Karlovca u 2025. godini Gradsko vijeće donijelo je jednoglasno. Dodijeljeno je 5 plaketa grada Karlovca, 2 nagrade grada i povelja počasnog građanina grada Karlovca. Posthumno plaketa grada Karlovca dodijeljena je Marku Kesiću, prvom zapovjedniku posebne jedinice policije Policijske uprave Karlovačke. Na to je mjesto izabran 1. ožujka 1991. kada je jedinica osnovana, a u sustavu unutarnjih poslova proveo je cijeli radni vijek, od 1985. do 2018. Ovom prilikom bi se htjela zahvaliti gradu Karlovcu i vijeću grada Karlovca na donešenoj odluci o dodjeli plakete mom pokojnom ocu, da se uz vas prisjetimo nekih njegovih radnih i stručnih zapovjednih sposobnosti kako za vrijeme Domovinskog rata, tako i kasnije sve do umirovljenja. Prije svega bi se htjela zahvaliti njegovim dečkima iz specijalne jedinice policije GROM, Policijske uprave Karlovačke, koji su bili predlagatelji za dodjelu ove plakete. Nama kao obitelji to zaista puno znači, ne samo sa neke emotivne strane, već nam znači to što su oni tim prijedlogom odali njemu priznanje i poštovanje za sav njegov trud i rad dugogodišnji u struci policijskoj. Plaketu grada Karlovca dobiva Lovro Zaplatić. Velečasni Lovro Zaplatić, zaređen za svećenika prije 50 godina, župničku službu započeo je u Vrhovcu. Nastavio u Mahičnu pa Dugoj Resi, a od 2007. upravlja župom Svetog Ivana Krstitelja u Rečici. Zahvaljujem se svim onima koji su me predložili za ovu nagradu grada Karlovca. Isto tako zahvaljujem se gradu na poklonu i na tom daru i na tom priznanju. Vjerujem da ću opravdati i da sam do sada opravdavao uvijek ukazano mi povjerenje. Svima hvala na svemu, da znaju i cijene sav trud i rad koji ulažem, da očuvam osobito ovo kulturno blago ove Pokupske doline, a to je župna crkva Svetog Ivana Krstitelja u Rečici. Brigadir u miru Josip Tomačić jedan je od zapovjednika legendarne Karlovačke 110. brigade. U Domovinskom ratu bio je zapovjednik više od 7000 branitelja. Za sve što je učinio u ratu i nakon njega nagrađen je nizom vojnih i civilnih priznanja, a sada je i dobitnik plakete grada Karlovca. Radujem se što su se naši gradski oci prisjetili eto i na nas, ratnike, koji smo pred 30 godina završili ratne operacije na ovom prostoru i donijeli slobodu, mir i blagostanje u ovaj dio lijepe naše i na ostale dijelove koji nisu u to vrijeme bili pod našim nadzorom. Hvala našim braniteljima, kako ovima s kojima dijelimo ovozemaljski život, tako i onima u Kraljevstvu nebeskom, ali i našim gradskim ocima koji su se na nas sjetili i eto i mene svrstali među elitu i karlovačke laureate, među kojima je i moj ratni zapovjednik, general Miljenko Crnjac i moj ratni prijatelj Marko Kesić. Hvala svima koji su na bilo koji način doprinijeli da naša lijepa bude uvijek naša. Mirjana Duduković dobitnica je plakete grada Karlovca. Već 15 godina predsjednica je ženske grupe Korak Karlovac, čija je suosnivačica 2001. kao i savjetovališta i skloništa za žene i djecu žrtve nasilja u obitelji. I danas pomaže svim žrtvama kaznenih djela i prekršaja, djeci, ženama i muškarcima. Želim najprije zahvaliti svojim djelatnicama koje su me predložile za ovu nagradu i od srca im hvala. I naravno veliku zahvalu upućujem gradu Karlovcu koji je prepoznao naš rad, ne samo moj nego naš, cijele udruge, i hvala im još jednom na ovoj divnoj nagradi koja će me stvarno otpratiti u mirovinu onako kako stvarno se zaslužuje. Plaketu grada Karlovca dobiva Zoran Marković, vlasnik Marković servisa. Obrt radi od 1978. Zoran Marković preuzeo ga je 2017. i pokazao kako se posao voli i u obitelji prenosi iz generacije u generaciju skoro 50 godina. Zahvaljujem se gradu Karlovcu i svim
koji su tom doprinijeli na dobivenoj plaketi grada Karlovca povodom rođendana. Moram se zahvaliti ljudima koji su me predložili za tu plaketu, kao i svoje obitelji, roditeljima, prijateljima i svi koji sudjeluju u našem malom obrtu. Velika mi je čast što sam dobio to priznanje i bit će nam poticaj za još bolji rad i trud u sljedećem vremenu. Povelja počasni građanin grada Karlovca dodijeljena je generalu Miljenku Crncu. General Miljenko Crnjac svojim je radom i u Domovinskom ratu i poslije njega zadužio Karlovac i Karlovčane, pa je njegovo proglašenje počasnim građaninom našeg grada samo skromna zahvala za sve ono što je učinio, na ponos sadašnjih i budućih generacija. Zapovjednik zbornog područja Karlovac postao je u srpnju 1994. U Oluji 1995. osobno zapovjedao svim postrojbama na našem području i dao neizmjeran doprinos toliko željenom oslobođenju. Iako je u ožujku 1996. iz Karlovačkog zbornog područja otišao na novu dužnost, u Karlovac je nastavio rado dolaziti i ponosni smo što je upravo on počasni građanin našeg grada. General Crnjac je elokventan čovjek, s obzirom na znanja koje je imao iz Jugoslavenske armije u kojoj je služio u ŠRO, školi rezne oficira, i ovoj situaciji koja je ovdje bila na našem prostoru. Lako se snalazi u društvu i vrlo lako uspostavlja kontakt sa osobama, tako da smo i ovdje na ovom našem karlovačkom prostoru, kad je došao, vrlo brzo se uklopio u politički i društveni život koji je bio ovdje, pa je i sam predlagao neke aktivnosti koje bi se recimo izvodile tijekom priprema za operaciju Oluja i u ratu općenito. Evo, ja zahvaljujem generalu Crncu što je bio ovdje na našem prostoru i što je dao svoj doprinos u organizaciji i provođenju operacije Oluja, i nadam se da će se i on ponositi sa tima i mi se svi ponosimo sa njegovim aktivnostima koje ovdje provodi. Nagradu grada Karlovca ove godine dobiva udomiteljica Nevenka Šoštarić. Od 2016. pruža dom djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Već je 9 godina predsjednica udruge udomitelja djece i odraslih osoba Život s osmijehom, a 20 godina u udruzi Betlehem pomaže socijalno ugroženim osobama, žrtvama nasilja, trudnicama, samohranim roditeljima i svima kojima je pomoć potrebna. Udomiteljstvo za mene prije svega život i jako mi puno znači svaki život i život svakog djeteta. Nisam očekivala ovu nagradu, ali se iskreno radujem da sam upravo dobila u svom gradu kojeg neizmjerno volim, u gradu u kojem živim od kad sam se rodila, u gradu u kojem je poginuo moj suprug za ovu našu domovinu Hrvatsku. I jako sam sretna i zbog njega cijeli svoj život. Zapravo evo se trudim pomoći onima kojima je potrebita pomoć, onima koji su sami, osamljeni, žalosni. I od uvijek je u mojoj obiteljskom domu bilo djece, tako da je to jednostavno doista jedan poziv. Velika radost biti s djecom, živjeti s djecom, družiti se s njima, dati im toplinu, pružiti im dom, pružiti im ljubav, zagrliti ih, jednostavno ih prihvatiti. Nagradu dobiva i Marijan Bakić, sportski novinar duže od pola stoljeća, koji je mirovinu zaslužio na drugom radnom mjestu i nije živio od sporta, već za sport, a tako i danas. Novinarstvo mu je u krvi, broj novinarskih emisija i tekstova koje je napisao nepoznat, ali o sportu grada Karlovca je napisao 20 knjiga. Povremeno objavljuje i kao član Matice Hrvatske, autor je scenarija za filmove 2 stoljeća športa u Karlovcu i 50 godina sportske dvorane u Karlovcu, 4. mandat glavni tajnik Hrvatskog zbora sportskih novinara i, priznajmo, umirovljenik kakav bi mnogi od nas htjeli biti. Počašćen sam i zahvalan na ovoj nagradi. Velika hvala članovima Hrvatskog zbora sportskih novinara sekcije Karlovac na prijedlogu. Za mene ovo nije samo priznanje. To je potvrda da trud, strast i ljubav prema novinarstvu nisu prošli nezapaženo. Zahvalan sam što sam kroz sve ove godine mogao pratiti, bilježiti i dijeliti priče koje su oblikovale naš sportski identitet. I zato ne stajem. Pred mnom su još stranice za ispisati, knjige za dovršiti, uspomene za zabilježiti. Nadam se da ćete i u buduće priče obogatiti zbirku budućeg muzeja karlovačkog sporta. Hvala vam što ste me podsjetili koliko to vrijedi.